svećenik, karizmatik, iscijelitelj, egzorcist, prorok, umjetnik, poduzetnik, direktor, odnedavno i pjevač. Sve to Zlatko Sudac. U medijsku orbitu vinuo se prije 10 godina kada je dobio stigme na čelu, rukama i nogama koje mu duboko mijenjaju život. U poslijeratnim vremenima u Hrvatskoj je bilo isuviše oboljelih i dezorijentiranih, a čudo s otoka Krka dalo im je novu nadu. Dom za duhovne susrete Betanija do danas su posjetile tisuće i tisuće vjernika iz svijeta. Najviše utjehe u Sučevim neobičnim propovjedima pronašli su branitelji. Raspoloženje koje vidim da vlada u dvorani i kako obično budu onako potišteni sa svojim teškoćama, a onda kao usamljeni, zatvoreni, stisnuti u sebe, a onda polako tijekom programa oni se otvaraju da dožive Boga. Dožive da su voljeni, prihvaćani, netko im kaže hvala ti što postojiš, hvala ti i ti si častan zato jer si branitelj. Evo, poštujem te branitelju. A rijetko kad oni to čuju. Zahvaljujući sucu mnogi su vratili vjeru u Boga i ljude. U knjizi Zlatko Sudac razgovori novinarke Dunje Ujević govori o svom životu u obitelji, duhovnom rastu, iskustvima te obraćenju i zaređenju. Sve dok jednog dana nisam dolazeći kući, nakon večernjih zabava i druženja, ispraznih druženja, jednih te istih priča, glupih ispraznih priča, shvatio da mi je toga dosta. I šetajući uz more, uz borovu šumu u Vrbniku gdje sam tada živio, počeo sam se pitati ono što se svaki normalan čovjek pita. Svaki normalan, odakle sam i kamo idem. Odgovor je pronašao u vjeri i Bogu, no s tim se odgovorom do danas dio crkvenih krugova nije složio, jer Sudac je sve samo ne tipičan svećenik. Savršeno oblikovane obrve, puder, obojena kosa, manikura i bijela halja poslali su mu zaštitni znak gotovo kao i njegove propovjedi. I dok jedni smatraju kako velečasni svoju popularnost temelji na imidžu o sebi, odnosno karijerizmu, Sudac odgovara kako kao kršćani moramo biti originali, a ne kopije. Danas više nije ratno stanje, danas treba se boriti za život i novi su izazovi, da se ne boje novih izazova, da krenu u život, da rade i da se bore za sebe i svoje dostojanstvo. A Sudac je krenuo u život dostojanstveno i hrabro, sljedeći svoj put. Omot CD-a duhovne glazbe, Put, istina i život, posljednji je u nizu kontroverzija vezanih uz to karizmatika. Neki od teologa omot smatraju porazom kršćanske teologije, zamračenjem uma, sramotom i za crkvu i za vjernike. No ni sve češće biskupske zabrane ne umanjuju mu popularnost. Liječenje dodirom, levitacija odnosno lebdenje, te bivanje na 2 mjesta u isto vrijeme samo su neki od darova za koje Sudac tvrdi da ih posjeduje. Ipak napominje najvažniji dar koji posjeduje je dar ljubavi. I dok ga jedni zbog svega kritiziraju, sve više onih koji mu vjeruju. Rođeni Vukovarac, danas 35-godišnjak Mario Jukić proveo je svoju mladost u obrani grada. Vukovar je napustio u proboju zadnjega dana. Izgubio je oca. Zatim je otišao na južno bojište. Posljedice su bile strašne. Živio je, kaže, kao zombi. Zamijenio je dan za noć. Košmare, suicidalne misli, mucanje, tikove, razbolio se od PTSP-a, agresija, maltretiranje sve oko sebe, alkohol svaki dan. Život nakon rata bio je grozan, kaže, kao u magli, bunilu. Prošle godine, jednostavno se to nakupilo u meni i prošle godine je bio vrhunac da sam digao ruku na sebe. Obitelj je bila pred raspadom i zadnja slamka za koju se u tom trenutku mogao uhvatiti, a na nagovor supruge, bio je velečasni Zlatko Sudac. Molitva, meditiranje, pjevanje. Imao sam i priliku da s njim osobno razgovaram. To je trajalo neki 20 minuta, možda i pola sata. A meni je to trajalo kod cijela vječnost, kod da sam u raju, kad sam s tim čovjekom pričao. Pričali smo od moga rođenja, znači djetinjstva do kraja svega, do tog trenutka, 11. mjeseca kad sam tamo bio. I kad se taj razgovor završio, iz mene je nešto izašlo, ko kad ispušate balon, samo baš točno sam osjetio na usta nešto je izašlo. Znači, to zlo i to sve, nečisto je sve. Nakon razgovora, kaže, slavi svoj 3. rođendan, 1. rođenje, 2. što je preživio rat i 3. velečasni Sudac, za njega Božji čovjek. Taj čovjek mi je jednostavno spasio život, jednostavno i pokazao mi put kojim trebam ići u životu i sve. I dok sam živ, ja sam velečasnom Zlatku Sucu zahvalan.
Danas kaže živi kao lastavica, da nije bilo supruge koja je čitavo vrijeme bila uz njega ne bi sve izdržao. Želja mu je, dodaje, da mu u obitelj stigne prinova i tada će njegova sreća biti potpuna. Uz molitvu i seminare kod velečasnog suca i budućnost slaže kao kockice u pravi red. Bože, za malo mira, molim te Bože, za malo sreće, molim te Bože, u ovoj noći stazom svjetla ti me vodi. Vodi me Bože, zvijezdanom stazom, vodi me Bože, sunčanom stranom, vodi me Bože, u luku spasa, da tamo nađem